Dobrodošli na kanal Kvantni um. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Vizualna vidovitost može se doživjeti spontano ili po volji, kao što je slučaj s većinom oblika psihičkih sposobnosti. Na primjer, ljudi ponekad izvijeste da su tokom razgovora vidjeli auru prijatelja ili vidjeli boje oko tuđe krunske čakre tokom sesije isciljivanja. Iako je pozitivna i spontana vidovitost uvijek dobrodošla, većina nas bi voljela biti u mogućnosti pokrenuti ta iskustva po svojoj volji. Da bismo pokrenuli vizualno iskustvo vidovitosti, moramo pronaći okidač koji ga pokreće. Također je korisno stvoriti uslove u kojima će pokretanje ovog okidača biti lakše. Mi kao svijest nismo sačinjene od materije, niti od fizičke energije. Koristimo različita tijela ili sredstva manifestacije za interakciju s drugim svijestima i sa okolinom oko nas. Kroz istoriju je korišteno nekoliko različitih modela za razumijevanje naših tijela. Neki su do 12 tijela, a neki su uključivali različita stanja svijesti. U ovome videu ću se poslužiti modelom koji nudi savjest, a uključuje 4 sredstva: soma, energosoma, psihosoma i mental soma. Savjesništvo je neoznanost svijesti koja traži dublje razumijevanje evolucije u više života i u više dimenzija. Također ima za cilj stvaranje tehnike za stvaranje ličnih iskustava i tehnika za lični rast. Model ova 4 vozila poznat je kao holosoma. Naše fizičko tijelo, soma, najgušće je od svih vozila i omogućava nam interakciju u fizičkoj dimenziji. Gledanje našim fizičkim očima, dodirivanje predmeta ili miris svježe kafe samo su primjeri iskustava zasnovanih na ovoj vašoj somi. Osjećaj toka energije koji vam neko šalje na sesiji iscjeljivanja je percepcija zasnovana na vašem energosomu. Iako se energijski osjećaj mogu opisati fizički, poput hladnog povjetarca, blagoga pritiska ili osjećaja zujanja po cijelome tijelu, to su samo analogije, način prenošenja ideja kada nemamo univerzalni i specifični riječnik za senzacije. Osjećamo energije, pranu ili chi, kroz našu ergosomu, nefizičko tijelo. Iskustvo izvan tijela je najdirektniji način da se doživi psihosoma ili astralno tijelo. Naša psihosoma je također vozilo koje je odgovorno za našu percepciju vizualne vidovitosti. Ako vam je cilj vidjeti energije ili nečiju auru, morat ćete identificirati vizualni ulaz koji dolazi iz psihosome. Vizualna vidovitost se ne doživljava vašim fizičkim očima. Slike koje opažate dolazi iz vaše psihosome. Četvrto sredstvo manifestacije je mentalna soma, tijelo razlučivanja. Ako nam treba fizičko tijelo za disanje, potrebna nam je mentalna soma za razmišljanje. Pažnja, koncentracija, jasnoća razmišljanja i spokojstvo također su povezani sa mentalnom somom. Aspekt koncentracije vrlo je koristan za vizualnu vidovitost. Održavanje spokojnosti
Važno je kada započnete iskustvo vizualne vidovitosti, jer vas snažnija emocionalna reakcija može izvesti iz holosamatskog stanja. Rad sa vašim somama i energosomom odlično je polazište za razvoj vaše vizualne vidovitosti. Opuštanje vašeg fizičkog tijela olakšat će vam identifikaciju percepcija iz drugih vozila. Ovo je jedan od razloga zašto je razumijevanje opuštanja u praksi toliko važno za psihički razvoj. Naša energosoma je vezivni element između fizičkog tijela i psihosome. U određenoj mjeri naše energijsko tijelo funkcionira kao lijepilo između ova dva tijela. U pravilu, psihička percepcija se događa lakše kada se energosoma malo proširi i tako naš psihosom manje čvrsto se veže za naše fizičko tijelo. Ovo stanje je poznato kao neusklađenost vozila i može se osjećati kao da se vaše tijelo ljulja s jedne na drugu stranu, iako se ne događa fizičko kretanje. Također možete osjetiti ugodan osjećaj lebdenja ili osjećaj balona, posebno u vašim rukama, dok ste u stanju neusklađenosti. Naša ekstra fizička osjetila imaju tendenciju da budu aktivnija dok smo u neskladu, jer se naš psihozom može malo kretati. Većina tehnika za postizanje ovoga stanja uključuje fizičko opuštanje i rad na energiji. Iako većina ljudi ne koristi meditaciju kao sredstvo za psihičku percepciju, čuo sam mnogo izvještaja o zanimljivim iskustvima s energijom, vizualnom vidovitošću i pristupom nefizičkim dimenzijama koje su se dogodile tokom meditacije. Prirodno postižemo opuštanje stanja kada prestanemo pomicati tijelo na 10 ili više minuta. Napor da uđemo u miran okvir uma također izoštrava naša osjetila i omogućava nam da lakše identificiramo psihičku percepciju. Meditatori ponekad prijavljuju da vide boje i lica ispred sebe s neobičnom jasnoćom, čak i sa potpuno zatvorenim fizičkim očima. Obuka za pasivno promatranje vaših misli i izbjegavanje reakcija obično pomaže prilikom promatranja psihičke percepcije. Možete zaći dublje u iskustvo vidovitosti kada izbjegavate emocionalne reakcije. Percepcija koja bi u drugim uslovima mogla biti prolazna postala bi jasna i stanje spokojne radoznalosti omogućilo bi vam da vidite više detalja na duži period. Vizualna iskustva vidovitosti mogu biti vrlo jasna i veoma značajna. Takva iskustva mogu vas motivirati da dodatno istražite svemir oko vas i mikrosvemir u vama. Sagledavanje dimenzija izvan fizičke može biti gorivo na putu samoistraživanja i samorazvoja. Motor na njegovom putovanju je vaša sposobnost da izaberete ono što vam je važno, vaša pronicljivost. Sposobnost da vidimo energije i detektiramo prisutnost nefizičkih bića može nam dati potpuniju sliku u svakoj situaciji, čineći nam dostupnim više informacija i potencijalno poboljšavajući našu sposobnost da pomognemo drugima. Vizualna vidovitost je prirodna sposobnost i nema potrebe vjerovati u bilo šta. Budite otvoreni za nova iskustva, primijenite tehnike i počnite istraživati više dimenzije oko sebe.
Hvala vam na pažnji i veliki pozdrav do idućeg videa.